Zorana, evo recite, nakon Pule, koliko je u psihološkom smislu važno što ste utakmicu odradili bez većih problema i što su na ziru obrisi one jesenske dobre forme? Pa dobro, sigurno da je važno kad se pobjedi ovoga, da je odmah bolja atmosfera i bolji ambijent, tim više što Istri nismo dopustili da nas ozbiljnije ugrozi. Rezultatski 1-0 ne izgleda tako uvjerljivo, ali ovoga igrom mislim da je bilo apsolutno zasluženo i dobro za momča, za samopouzdanje, za ono što nam slijedi. Uoči derbija u subotu, automatski se nekako evociramo i one zadnje maksimirske utakmice, Visoko Dinamo pobjeda, međutim Osijek je pokazao već tada čvrst gard. Pa Osijek ima dobru momčad, odlične rezultate, izgledaju dobro, uvjerljivi su, primaju malo golova, kažnjavaju protivnikove greške i to su njihove vrline i kvalitete koje treba respektirati. S druge strane, mi se moramo fokusirati na nas, na naš nivo igre, na zahtjeve koje su sa naše strane. I ako budemo to ispunjavali na pravi način, vjerujem da ćemo odigrati i dobru utakmicu i napraviti dobre rezultate. Znamo da stalno govorimo, ide se od utakmice do utakmice, međutim kako fokus baciti isključivo na HNL, znajući da uskoro slijedi veliko evropsko iskušenje u istom tjednu praktički? Ma dobro, ovoga, naravno da slijedi ta iskušenja i druge utakmice koje dolaze iza, ali bio sam sam igrač i dugo godina u nogometu. Ne razmišlja se toliko unaprijed. Ovoga, naravno da nam je sad prva sljedeća utakmica najbitnija i za nju se treba dobro pripremiti, fokusirati se na sve zadatke i nije floskula kad se kaže utakmica po utakmicu. Naravno da ja kao trener koji moram sve uglazbiti, moraš razmišljati i puno koraka unaprijed, ali igrači sigurno nemaju potrebu za takvim razmišljanjem i oni su sigurno fokusirani na prvu sljedeću. Gosti su u dobrom ritmu, u kakvom izdanju ih očekujete sada? Pa dobro, očekujem čvrsto, Osijek, agresivan, sa opasnim pojedincima kao kolektiv, dobro funkcioniraju isto tako. Ali ponavljam još jednom, želimo se koncentrirati na nas, na našu igru, na naše zadatke, uz sav respekt prema Osijeku, ali bitno je ono što ćemo mi raditi. U zadnje vrijeme bilo je dosta, ajmo reći, oštrih pa možda i grubljih nasrtaja suparničkih braniča na Dinamo igrača. U kakvom je stanju momčad, u kakvom stanju konkretno Guardiola? Pa dobro, ja mislim da Guardiola će biti u sastavu za utakmicu sa Osijekom, da nema ozbiljnih posljedica ove zadnje utakmice. Izuzev Moharamija i kartoniranog Jakića, svi ostali su u konkurenciji. Hvala, Zorane, sretno.